Hvala Isusi Marija, poštovani gledatelji. U današnjoj emisiji s nama je žena od glagoljice i duhovnih vježbi Svetog Ignacija Loyole, doktorica znanosti Marica Čunčić. Doktorice Čunčić, znamo da ste znanstvenica, ravnateljica i utemeljiteljica. Kako biste se u par sličica predstavili? Znanstvenica sam na humanističkom području znanosti i posebno filologije, odnosno glagoljice, glagoljskog pisma, jer u institutu gdje sam radila to se obrađivalo, to se istražuje, pa sam i ja onda krenula tim putem. U posljednjih 12 godina sam bila i ravnateljica tog instituta, tako da evo, radila sam više u administraciji. Evo, 80% se računa administracije, 20% znanosti, ali kako se institut udvostručio u moje vrijeme, onda sve je skoro administracija odnijela, tako da sam malo zapostavila i znanstveni rad. A što se tiče programa i zajednice Inigo, od uvijek sam u slobodno vrijeme radila u apostolatu unutarnjeg života i to je prešlo u davanje duhovnih vježbi, a vrhunac je evo, program i zajednica Inigo. Još jednu ulogu koju imam, moram spomenuti, a to je moja majka. Ja sam kći koja evo, brine o njoj. Ona je u 92. godini života i sve je slabija, tako da sad joj uzvraćam ono što je ona meni učinila u svom životu. A puno je učinila, mnogo je molila za mene, osim što mi je dala život, izmolila je puno toga. I pogotovo kad sam bila bolesna. Imala sam smrtonosnu bolest. Ona je rekla, obećala je dragom Bogu, ako ozdravim, da će moliti svaki dan krunicu za mene i da će postiti o kruhu i vodi svakog petka. I sad je već 25 i više godina od toga. Ona to još uvijek čini. Dobro, ne može postiti baš, ali moli krunicu svaki dan. I puno mi je značio njezin primjer života, vjernosti bračne, bračne čistoće. Tu je bila nepokolebljiva i kreposna žena. A ima još i mudrosti njezine. Naprimjer, kad sam počela studirati, onda mi je rekla, ti studiraš za druge, ti ne studiraš za sebe. Tako da, a onda recimo, što se tiče ovako savjeta, znala je reći, tko zna, taj i mora. A to je zapravo definicija autentičnosti, da čovjek kad vidi da nešto treba, da i napravi to. Jel da? Tako da, puno toga me naučila i zahvalna sam joj. I evo sad mi je to zapravo prioritet, da ona doživi lijepu starost. Od mladosti vaš profesionalan i duhovan život teku paralelno. Iz Hrvatske preko Engleske do sveučilišta u Americi i Kanadi kao stipendistica Fulbrightove stipendije. Kako ste slijedili Isusa? Kao žena u dalekom svijetu, jeste li se osjećali zaštićeno? Uvijek od kad sam susrela gospodina, ja živim duhovnim životom i živim u svijetu. To je, dakle, utjelovljena riječ, logos, druga božanska osoba, došla je među nas i živi s nama u ovome svijetu, preko svih nas, u svima nama. Tako i ja, uvijek sam spajala i profesionalni i duhovni život, jer to ide zajedno. Tako da, evo, već u gimnaziji sam radila za djevojke koje su došle sa sela u grad, u Zagreb, da se ne izgube. Vodila sam ih na vjeronauk. I imam jednu zgodu. Bila je jedna djevojčica na kolodvoru. Čekala je vlak kao i ja. I vidjela sam da je neki čovjek jako muči i ona se opire. Ali onda sam joj prišla i pitala kamo ide i tako. I onda sam je odvela na njezin vlak za Zaprešić. I rekla je da dolazi iz Virovitice od svoje tete. Bila je osmoškolka. I rekla je da nepoznatog čovjeka koji je od nje tražio da ona kod njega prespava. I jako bih voljela da nađem tu djevojčicu. Ona je sad možda 60 i nešto godina. Ali
takvih događaja imam baš iz tog razdoblja kad sam zapravo sa svojim vršnjakinjama nekako imala taj apostolat. A onda kad sam kao maturantica se razboljela, bila sam u bolnici 4 mjeseca, tu mi je dragi Bog u tišini, morala sam ležati, ništa me nije boljelo i mogla sam razmatrati. Tako da mi se jako približio i tamo sam prepoznala prisutnost Isusa u presvetom oltarskom sakramentu, u pričesti i puno sam profitirala zapravo od te bolesti. Ne? Ali sam istovremeno učila za polaganje ispita prijemnog na fakultetu i položila sam hrvatski i engleski iz bolnice i ušla sam na fakultet. A za vrijeme studija sam opet išla u Englesku radi usavršavanja engleskog jezika, ali sam toj agenciji preko koje sam išla napisala ja želim naučiti jezik, ali ne želim izgubiti dušu. Tako, evo, našli su mi jednu obitelj anglikansku južno od Londona, srednja klasa, ljudi koji su držali do svoje vjere, a ja sam opet držala do svoje i prakticirala svoju, jel da? Tako da uvijek se može. Onda sam dobila stipendiju Fulbrightovu, kao što ste spomenuli. Išla sam u Ameriku i tu su negdje počela i moja putovanja. Ali prije nego sam otišla, pomolila sam se na Stepinčevom grobu. Rekla sam, kardinale, čuvaj me da ne izgubim dušu u toj pokvarenoj Americi. Ja nisam znala još da nije pokvarena sva. Bila je Amerika za mene stvarno jako dobra. Imam jako lijepa iskustva. I rekla sam da imam želju da ostanem vjerna i Bogu i svojoj domovini Hrvatskoj. I stvarno, nakon oko 12 godina, nakon 12 godina sam se vratila iz američkog kontinenta i mogu reći da sam zapravo došla sa većim i bogoljubljem i domoljubljem. Tako da je kardinal Stepinac tu odigrao dobru ulogu zagovornika kod dragog Boga. A prošla sam mnoge gradove. Vjerujem da ih je bilo oko 100 u mom životu. Što po Americi, što po Kanadi, pa po Europi. U svim tim gradovima, kamo god sam išla, uvijek sam najprije tražila gdje je crkva katolička, gdje ću moći ići na misu, eventualno na ispovijed ako je baš prilika. Tako da, sjećam se jednog događaja u Washingtonu, to je bio moj prvi dan u Americi, kao da sam sletjela na Mars, ono, hodam po zemlji, mislim, a to je Amerika. I naravno, tražim crkvu. I kako sam se žurila i gledala gdje je ta crkva, nisam gledala kud hodam i pala sam. I onda me jedna Amerikanka digla, bila jako ljubazna. To mi je bio prvi susret s običnim Amerikancima. I došla sam do crkve, to je bilo svetište, nacionalno svetište cijeli Sjedinjenih Američkih Država. To je crkva Beskrešnog začeća Blažene Djevice Marije. Najljepša crkva u Americi, to je sve u bjelini, veličanstvena. E, to mi je bila takva nagrada što sam uopće krenula. Imala sam samo taj dan i na večer je već avion išao dalje do mog odredišta. Znači, uvijek se može naći. Tako da, evo, na taj način je Isus zapravo bio u središtu, a njega sam jako trebala. Bio mi je potreban da me vodi, da me štiti. Bila sam sama na tom svijetu, u tim stranim zemljama, među stranim ljudima. A Isus mi je bio uvijek kao ono, trs, a ja loza koja se uz njega vijem. Inače, ne znam kako bi to sve skupa završilo. Znači, osjećali ste se zaštićeno, iako to izvana i nije tako izgledalo. Da, izgleda vrlo krhko i onako možda nekako slabo, jel da, kao žena prvenstveno. Ali Isus je uvijek stajao uz mene. On je vidljiv, nisu znali tko stoji uz mene, iza mene, iznad mene, oko mene. Kako kaže ona irska molitva, da. Pamtite li taj susret sa živim Isusom? Kada se dogodio?
Ah, da, kako ne bih pamtila. Dakle, ja sam kao gimnazijalka htjela promijeniti svijet, filozofirala o kako je, koji je smisao života, odakle sam, kamo idem i tražila polugu da pokrenem svijet. I to je zapravo bila molitva koju dragi Bog uslišava. On ju zapravo i daje. Tu želju, čežnju jednu. Bog daje čežnju. I zašto? Pa zato da bi je utažio. I onda me pozvao preko ljudi, jeli, da dođem na pouke o unutarnjem životu u Palmotićevu kod Isusovaca. I kad sam ja vidjela tog svećenika kako se moli, rekao, ne, netko je u njemu i ispred njega živ, nevidljiv. To je tako bilo meni otkrivenje jedno. Da postoji živi Bog. Jer on je bio u njemu i iz njega je nekako se pokazivalo da Isus živ kome se on obraća u molitvi. I naravno, ostala sam tamo. Bila sam oduševljena i to je zapravo, on je meni navijestio Isus je živ i ljubi vas. Te dvije stvarnosti, prvo da je živ, a onda da me ljubi, to je za mene bilo krštenje u Duhu Svetom, jer ja sam to povjerovala i istog časa kad sam ja to povjerovala, Isusa sam susrela. Jer on je samo čekao da mi netko navijesti da je on živ. I evo, od tada, to imala sam 17 godina, do sada. Nakon 40 godina rada u Staroslavenskom institutu, odnedavno ste u mirovini. Posljednjih 12 godina, kako ste spomenuli, bili ste ravnateljica tog instituta. Usprkos kriznom razdoblju, institut se dvostruko povećao od 12 do 23 djelatnika. Pa kako je došlo do toga? Kad sam preuzela ravnateljstvo, uvijek kad bi došla na posao, prvo sam se pomolila da mi Duh Sveti prosvijetli pamet da znam prioritete prepoznati. Što danas moram napraviti, što mogu odgoditi da bi institut funkcionirao. A prva odluka mi je bila ubiti zavist. I svakoga sam poticala na napredovanje, pomagala koliko sam mogla da napreduju, pregovarala s Ministarstvom za znanost, obrazovanje i sport. Mladih ljudi se dosta zaposlilo u moje vrijeme. Oni su sada izvrsni djelatnici, znanstvenici. Oni su svjesni vrijednosti Staroslavenskog instituta za naš hrvatski nacionalni identitet i vrlo marljivo i vrijedno rade. Ja sam bila uvijek sretna kad su se smijali po hodniku i šalili. Onda sam znala da su u miru, jer mir je jedan neophodan uvjet da mogu normalno istraživati, jer naš posao je tamo bio vrlo težak. Dakle, njihov posao se sastoji od dva koraka koja inače istraživači nemaju. Oni moraju najprije, dakle, transliterirati glagoljicu na latinicu i onda tek dobiju latinički tekst koji je čitljiviji, ali je to jezik hrvatski crkvenoslavenski. A taj jezik još nije toliko poznat jer tek se u institutu piše gramatika njegova, odnosno objavljena je nedavno, i tek se piše riječnik u institutu. Znači, to je poznat i nepoznat jezik i onda taj jezik treba na neki način sebi prevesti i razumjeti što je pisac htio reći. I dakle, onda se istražuje dalje sadržaj, književnost, liturgija i tako dalje. Tako da su nam i ovi međunarodni ocjenjivači rekli vaš rad je mukotrpan. Ali kažem, Bogu sam zahvalna za vrlo dobre znanstvenike koji su, evo, zaposlili se i za mog vremena dok sam bila ravnateljica. Muzika.
Osim rada u znanosti, paralelno radite i na Božjoj njivi. Vi ste utemeljiteljica i voditeljica zajednice i programa Injigo, koji je prošle godine proslavio 20 godina rada. Kako ste otkrili duhovne vježbe Svetog Ignacija i što vam one znače? Otkrila sam ih s 18 godina. To je bio moj put u nebo. Bila sam tako oduševljena, 3 dana šutnje. I poslije toga nikad nisam prestala svake godine ići na duhovne vježbe, ali onda su bile već i 8 dana šutnje svake godine. I to skroz do dana današnjega. Obavljam ih na ovaj ili onaj način. 2 puta sam bila i po 30 dana u šutnji. I onda kroz život isto sam bila u duhovnim vježbama u svakodnevnici. Kad sam shvatila kako je to vrlo bitno što se tamo radi i kako je to važno, ja sam to htjela podijeliti s drugima. I u svojim duhovnim vježbama od 30 dana, dakle mjesečne duhovne vježbe u šutnji, dobila sam u molitvi da ja mogu davati duhovne vježbe. I to je pater Isusovac koji je vodio tu šutnju potvrdio. Ali naravno tada još nisam znala kakve duhovne vježbe. Ja sam mislila iste ovakve kakve ja obavljam, ali to se s vremenom promijenilo. Međutim, moj žar da s drugima podijelim vrijednost duhovnih vježbi uvijek je isti. Ostao još se samo povećava kad vidim plodove. A sakramentalni život, kako živite sakramente? Pa ja sam kao malo dijete krštena i primila sam prvu svetu pričest i bila na prvoj svetoj ispovjedi kao i svi drugi. Međutim, išla sam, mama me slala na nedjeljnu misu, ali nisam je tako baš razumjela. Međutim, nakon tog krštenja u duhu, kad sam shvatila da Isus živi, da me ljubi, ja sam odlučila ići svaki dan na misu. I to je znači sveta pričest svakodnevna i onda tjedna sveta ispovjed, koja je bila zapravo prava preventiva. Jer nemaš vremena sagriješiti u tjedan dana. Tako da smo cijela ta dakle, skupina djevojaka koja se sastajala u Palmotićevo, mi smo svi išli na ispovjed svaki tjedan i tako sam ja produžila dakle, skoro 17 godina, sve dok nisam otišla u Ameriku, a i tamo sam nastojala koliko sam mogla s obzirom na velike udaljenosti, s obzirom na različita mjesta stanovanja, ali meni je jako važan sakramentalni život. Ja bez toga ne mogu i ne znam živjeti. Ja moram se susresti s Isusom, moram biti na svetoj misi, da sve ono što mi je teško na prikazanju prikažem i da to Isus pretvori onda, da preuzme i da to postane On i da On ponese to sve. Tu se miješa dakle, moje s njegovim i njegovo s mojim. Njegovo božanstvo mi pomaže u mojim slabostima jer ne mogu nositi to sve. I to mi je pogotovo očenaš na svetoj misi gdje gledam da li jesam li ja očeva kći dok molim očenaš s Isusom na oltaru. To mi je jako važno i da sam negdje tu u Ocu i Otac u meni po Isusu, s Isusom. A onda i nekako s dragom nebeskom majkom. Jer ona je na misi jako prisutna također. I želim Isusu biti na neki način u Mariji, da mu bude ljepše kod mene, ja sam onda s Marijom. Znamo da Sveti Ignacij u svojim duhovnim vježbama u 3. tjednu poziva one koji ih obavljaju da prate Isusa na njegovom putu do Kalvarije. Eto, da dobijemo uvid u duhovne vježbe, pa biste li mogli izdvojiti jednu misao, jednu vježbu, jedno razmatranje iz duhovnih vježbi? Evo, Sveti Ignacij preporučuje da se svi događaji iz Isusova života razmatraju kontemplacijom. To je zapravo kontemplacija evanđelja. Tako se to kaže, tako se to zove. A to znači nešto vrlo jednostavno. Iako riječ kontemplacija ima mnoga značenja, ali u ovom slučaju to je vrlo jednostavno značenje. To je ulazak u prizor.
Mi imamo u crkvi već napravljen scenarij za kontemplaciju. To su, na primjer, postaje križnoga puta koje nam pomažu da budemo tamo. A što to znači? Da budemo u Jeruzalemu pred 2000 godina kad je Isus nosio križ. Ali mi ne možemo tamo sada biti tada. To je nemoguće. Međutim, u toj molitvi vrijeme kolabira. I zato je to molitva. Inače bi to bila samo mašta. Ali mašta nam pomogne. I sad ljudi obavljaju križni put i kažu: klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te jer si po svojem svetom križu otkupio svijet tada i sada. Vrijeme nestaje i mi smo tamo. E sad se samo postavlja pitanje koliko se netko ko moli križni put zaista našao tamo. U kojoj mjeri se našao tamo? Da li su to samo riječi izgovorene ili je on zaista tamo? Sjećam se jednog malog koji je razmatrao u duhovnim vježbama u šutnji. Osmoškolac, ja sam mu bila pratiteljica, i onda je došao i pričao mi kako mu je bilo. Gledao je kako Isusa bičuju i kaže: ja sam vidio kako ga bičuju. I onda sam izišao, progurao sam se kroz ljude i izišao sam van iz grada i stao sam iza zida i plakao. On je na jedan vrlo adekvatan način, dječji način, proživljavao bičevanje mu Isusovo. Mi ne smijemo unaprijed reći: ja ću biti Veronika koja će pružiti Isusu rubac, ja ću biti Šimun Cirenac koji će njemu nositi križ. Ti ne znaš što ćeš biti. Dakle, Ignacije sugerira molitelju da se prepusti pa da vidi tko je. Tako je jedan ušao u razmatranje kako se Isus krvavim znojem znojio u Getsemanskom vrtu i kaže: ja sam sebe vidio kao Judu koji je poljubio Isusa da ga izda. A meni to nije bilo kao pratiteljici baš jednostavno čuti, ali sam rekla: ti si vrlo dobro razmatrao. To je jako dobro razmatranje. Ti si vidio istinu o sebi. Sam vježbatelj, ulazeći u kontemplacije, vidi sebe pred Isusom. A onda je poslije na njemu da to pred Bogom riješi. Kako ću ja sada, što da napravim, da ne budem Juda. Preporučila bih, dakle, svim gledateljima da pokušaju se prepustiti toj slici, tom prizoru u koji ulaze, pa neka bude kako bude. Ja ću biti ona koja jesam, a onda ću moliti Isusa da učini od mene onu koju on želi imati. Jer čak se sami ne možemo ni popraviti bez njega. Ta neka ta korizma onda bude suobličavanje Kristu, prihvaćanje križa, koji je vrlo ljekovit, koji je jako dobar za nas i po kojem se možemo jako intimno suobličiti i sjediniti s Kristom. Jer nema većeg dokaza ljubavi od toga da neko život svoj položi, odnosno da pretrpi nešto za svojeg ljubljenog. Kao što Isus trpi za mene, tako i ja za njega. S ovim poticajima opraštamo se od vas, poštovani gledatelji. Do sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!